Pa evo, zahvaljujemo na čestitkama i ono što ste rekli na početku, Sport nedjeljom je uvijek bio uz nas, što je nama velika čast i zadovoljstvo nas prati. Mi smo eto jako zadovoljni rezultatom. U istoj godini ući na Europsko prvenstvo, biti peti u Europi, ući među osam u svijetu. Znači, to su velike stvari, to su, ajmo reći, neke povijesne stvari, to su stvari koje su obilježile ovu generaciju, to su stvari koje su nama dali jednu motivaciju, sigurnost za daljnji rad, da nam pokaže da smo na pravom putu i da Hrvatska ima talentiranih nogometaša. Do samog Olimpa došle su dvije reprezentacije, Nigerija i Mali. Dakle, afričke reprezentacije. Josipe, sad kada ovako malo glaš, emocije su se stišale, već si ti odradio drugu hrvatsku nogometnu ligu, ali žališ li osobno za ičim na svjetskoj smotri? Pa, ostaje taj jedan žal da smo mogli više, da smo mogli doći do polufinala i borbu za medalju, ali sve u svemu, među osam svijetu, jako jedan dobar rezultat i ponosimo se time. Apsolutno. To mislim da ne postoji ni jedna osoba na kugli zemaljskoj ili barem u ovom našoj regiji Hrvatske i okolice koja će reći joj, blago vam se, imate tako dobre mlađe dobne kategorije i ne samo u 17 reprezentaciju, nego i u 21 lijepo radi, i u 19 i tako dalje. A i seniori su nam na evropskoj smotri. Kad smo gledali malo ću biti onako, Josipe, možda malo bezobrazan, ali kad sam gledao ove Afrikance, oni svi ko da su ono, stariji od tebe, jedno 3-4 godine. Jel to tako dijeli na terenu? Ogromni su, jaki su, brzi su. Dojam ponekad kad si ulazi u duel, ko da si ušao sa onim najiskusnijim igračem iz naše reprezentacije. Pa što vam kažem, fizički su doista dominantni, a mi smo se pokušali nositi s njima kroz igru, kroz nadigravanje. Međutim, Kroz pas igru, da, ali ta fizika je na kraju riješila utakmicu. Kad govorimo o ovoj fizici, a malo ćemo razviti ovu temu, u nastavku vjerujemo da će se naši gledatelji uključiti. Dario, svjestan si bio svega kad si odlazio na svjetsko prvenstvo. Znao si prvo itinerar naš, kako otvaramo s Čileom, kako će nam se razvijati skupina i na neki način znao si da nas negdje opet čekaju ti Afrikanci u kojima puno znamo, a malo znamo. Tražio si, težio si igru kroz pas, brzi protok lopte da ti ne dođu blizu. Ali, brate mili, ovi ko osice oko nas kad god su igrali. I govorimo o Nigeriji i o Maliju. A tako je, ono evo što govorimo za taj Mali, treba spomenuti tri stvari. Znači, prvo, taj je sigurno biološki faktor koji je kod njih izražen. Oni jesu vrlo vjerojatno biološki akceleranti i zbog toga jesu malo napredniji. Sigurno da je to jedan utjecaj. Drugi je taj neki njihov okolinski, vjerojatno i malo to podneblje, uvjeti u kojima oni žive. Zbog toga dijela su, ajmo reći, možda malo i ranije sazrli. I treća stvar je znači taj ždrijeb koji nama baš nije išao na ruku, jer za razliku od njih, oni su bili u grupi gdje su imali protivnik koji imao nula bodova, gdje su mogli ovoga, ajmo reći, dozirati, kalkulirati kroz određene utakmice, gdje u utakmici u osmini finala oni su ponovno imali jednog protivnika gdje je utakmica bila riješena u 48. minuti, jer nažalost ne mogu Njemačka i Sjeverna Koreja stati u istu rečenicu. I to su neki objektivni pokazatelji. U tom trenutku, nažalost, Mali je bio u boljem stanju, bio je znači bolji za sebe tonus, bolje, ajmo reći, tonus, ali to su neke tri stvari koje jednostavno u toj dobi puno znači. Što ne znači da za 3-4 godine kad biološki naši ovi igrači sazriju, a tehnički i taktički jesu bili i pokazali da su na visokoj razini, sigurno da će se ta fizika izjednačiti i bez problema će se moći parirati. Kažem, u ovom trenutku Mali je bio snažan, bio je moćan i ono što sam rekao i poslije utakmice, mi ne žalimo za ničim. To uvijek ono postoji, da je ovo. U redu, korektno se utakmice. Ali moram intervenirati, jer pratili smo ovu reprezentaciju praktički od pripremnih turnira i utakmica sa Italijom po Istriji, po Sjevernoj Italiji i tako dalje. Pa znamo vrijednosti More, Brekala, ekipe, Sose i sad ne brajamo igrače, ali dojam na neki način kad pogledaš, Belgija je došla do polufinala. Mi smo igrali s njima na Europskom prvenstvu u Bugarskoj. I ispali smo tako kako smo ispali, kasnije smo riješili Italijani i tako dalje za odlazak na svjetsku smotru. Dojam, kad bi se igralo, po meni barem osnovno, jednu 8 utakmica sa Belgijom, mi ne bi izgubili, možda bi jednom izgubili, jednom neriješeno, a ostalo bi dobili. Tako. A oni su došli do polufinala. A došli su, kažem, eto, malo je taj dio što je Fortuna na kraju odigrao, malo i ždrijebi grupa. Oni su stvarno bili u grupi koja nije ni blizu bila našoj grupi.
prva utakmica Čile, tijeli nehtjeli, možemo reći Čile nije na toj razini, to je otvaranje. Mm-hmm. To je znači strašna utakmica. Drugo, imate SAD protiv kojeg ste dva puta izgubili, znači to vam stoji sigurno u glavi, opet ste dobru utakmicu radili. Igrate s aktualnim svjetskim prvakom, igrate sa pobjednikom, znači odnosno finalistom Europskog prvenstva i po meni najorganiziranijom momčadi turnira, sigurno to je Njemačka, to je jedan sustav, to je jedan sistem koji melje godinama i nakon toga idete na Mali koji je pobjednik znači Afričkog kupa. Niste mogli ovoga imati, ja mislim, trži put. I u svemu tome, kažem, pokazali ste se u jednom svjetlu, pobjedili ste sve ekipe i sve reprezentacije koje u svijetu nešto vrijede, iz koje će najveći broj igrača izaći, iz jedne Njemačke gdje će izaći znači, igrači koji na kraju krajeva je današnja reprezentacija Njemačke upravo tako prošla taj put i oni su svjetski prvaci, tako da možete biti zadovoljni svojim nastupom.